To je vodeni tok koji ima 40 otprilike kilometara dužine i teče planinskim sklopom sa dubokom riječnom dolinom u kome se obrazuju padavinske vode i s obzirom na nenaseljeni prostor, one nose potpuno čiste vode koje bi se naravno mogle koristiti. Mini hidroelektrane su inače rak rana u ovakvim pejzažnim uvjetima koje uvode svu vodu, gotovo svu vodu, u cijevi za pokretanje turbina koje proizvode enormno malu količinu električne energije s obzirom na štete koje one nanosi. S obzirom na značaj ugra koji nosi uglavnom pitke vode i ove količine električne energije koja će se dobiti uvođenjem u cijevi, mi zapravo gubimo dragocjenost ovog vodenog toka kojeg praktično neće biti na cijeloj svojoj dužini od izvorišta do ušća. Ovo je primjer kako i na koji način se gazduje nepravilno sa vodama u Bosni i Hercegovini, posebno u posljednja 2 desetljeća, kojim ćemo izgubiti sve vodene tokove koji nose i koji mogu snabdijevati stanovništvo sa pitkom vodom. Mi smo podnijeli prigovor prvo o Ministarstvu prostornog uređenja i okoliša Srednjovodskog kantona na izdavanje urbanističke, građevinske i na okolišnu dozvolu. Nakon toga dobili smo rješenje da je naša žalba neosnovana. Nakon toga uputili smo tužbu Kantonalnom sudu u Novom Travniku. Također smo dobili odgovor da su naše tužbe neosnovane. Sad smo trenutno uputili 3 apelacije, znači i na okolišnu, i na građevinsku, i na upotrebnu dozvolu za mini hidrocentralu Oštrac Vrhovnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine. Prilikom izdavanja okolišne dozvole došlo je do niz protuzakonitih radnji. Znači, prvo, mi kao korisnici ribolovnog prava na ovom dijelu rijeke, znači mi gazdujemo ovim dijelom rijeke što se tiče ribljeg fonda, nismo pozvani na javnu raspravu, mada imamo ugovor potpisan sa kantonalnim ministarstvom. Znači, tu smo izbjegnuti u startu i sve te javne rasprave koje su vođene su mimo znanja javnosti. Druga stvar, na mini hidrocentrale Oštrac došlo je do izmjene okolišne dozvole. Znači, prvobitna okolišna dozvola je mijenjana mimo zakona i oni parametri koji su potrebni za izmjenu okolišne dozvole nisu poštovani. Također, došlo do izmjene projektne dokumentacije, znači projekta sa same hidrocentrale gdje je pomjereno znači, na prostor općine Travnik gdje će biti postrojenje gdje će se spuštati voda. 2 centrale u srednjem toku su izgrađene i one su već u upotrebi. U ovom nekom gornjem toku rijeke Ugar gradi se 2, znači još nisu potpuno izgrađene. Štete su totalne, kako po riblji fond, tako po sav ostali biljni i životinjski svijet u koritu i oko korita rijeke Ugar. Nama je još gore što se u gornjem toku ispod Baburnovca planira izgradnja još jedne mini hidrocentrale i mi ovih dana vodimo bitku i vodimo peticiju cijenjanja građana da čujemo mišljenje javnosti što misli o tome i da pokušamo da osporimo da se bar taj dio rijeke Ugar, znači izvorište samo zaštiti, jer ova rijeka je pitka, znači uz malu predu ona može biti za piće. Što se tiče ribljeg fonda, mi smo u srednjem toku znači, imali na mrijestu škobalja, imali smo klena, mladica je izlazila na mrijest, međutim, izgradnjom ovih malih centrala škobalj i klen su potpuno nestali također mladica. Ostao je pokoji primarak potočne pastrnke u ovom dijelu gdje još nisu ušle mašine, međutim, stavljanje funkcije ovih mini hidrocentrala i potočna pastrnka će biti ovdje, u stvari neće više biti u rijeci Ugar.
Drugim riječima, mi ovdje koncesijom dajemo, prodajemo strancima naše prirodno blago. A prirodno blago u ovom slučaju je voda koja je zapravo i u našim dokumentima i prozvana kao prirodnim blagom. To je najveći problem inače koji se ovdje dešava, što mi nemamo programskih istraživanja, što zatim nemamo projekata koji govore da li je nešto važno, odnosno da li je važno od važnijeg. Nemamo okolinski, odnosno studija utjecaja na okoliš koje bi kvalitativno obradile ovaj prostor, na bazi koji bi zapravo mi se mogli odlučiti da li za ili protiv. Mi toga nemamo. I treća, odnosno posljednja najvažnija stvar je ovdje što je u nenaseljeno područje i što nisu koncesionari imali ovdje s kime da razgovaraju što se tiče onoga dijela koji se odnosi na studiju utjecaja na okoliš gdje se mora razgovarati sa lokalnim stanovništvom da li je ono za i protiv. Ovo je devastacija i šume, a isto tako i devastacija obale rijeke Ugar koja je bila glavno odmorište ili izletište za građane okolnih sela i grada Travnika. Znači potencijalna žarišta za potkornjaka koji uništava četrnarsku šumu. Potkornjak je jedan insekt veličine mužjak je veličine 2,5 mm, a ženka je 5 mm. On buši koru i za kratko vrijeme gdje se pojavi šuma se suši. Znači nema transpiracije, nema vegetacije, nego jednostavno otpadaju četine koje izmjenjuju, koje čiste zrak. Teška devastacija rijeke Ugar koja mijenja svoj tok i nikada tu više kako ovo se stvaraju ove brane, tu dolazi do stvaranja velike količine mulja koji uništava riblju mlađ i riba koja boravi u rijeci Ugar. Samo još nešto da ti kažem, što je veoma bitno. Kad ovi koncesionari onog momenta kad napuste, onda ostaje groblje iza njih koje treba će još 30 godina da se i prioba obnovi i šuma i divljač, odnosno i flora i fauna ovoga područja. Brane na prirodnim tokovima, kao što je Ugar, su rak rana za prirodne pojave i procese koji se odvijaju neovisno od čovjeka i koje imaju svoje zakone i zakonomjernosti.